Dragi gledatelji, dobro vam večer. Prvog radnog dana nove 2024. Ja sam Domagoj Novokmet i vodim vas kroz novi dnevnik N1. Novi brutalni raketni napad na Ukrajinu. Situaciju na frontovima za dnevnik komentira vojni analitičar Goran Ređepović. A o posljedicama za civile za N1 je govorila i ukrajinska zastupnica Kira Rudik. Let me just show you. Let me show you like how it looks like. I don't know if you can see this, but this is like the total. The windows are shattered. The tree is on. Everything is. So we are cleaning out right now with my friends and family. Nakon razornog potresa jučer, još jedna tragedija u Japanu. Putnički avion sudario se prilikom slijetanja na tokijski aerodrom s avionom obalne straže. U Airbusu su svi preživjeli, no nažalost poginulo 5 osoba u avionu obalne straže. U 2 godine cijene hrane rasle 37%, izračunao Državni zavod za statistiku. Može li rast plaća ublažiti taj udar? Hoće li Hrvatska konačno uvesti porez na nekretnine i tako pravednije raspodijeliti porezno opterećenje? Peđa Grbin javno se zalaže za to. Andrej Plenković prije 6 godina u posljednji trenutak odustao od tog poreza. Sudac Vrhovnog suda Damir Kos uputio javni poziv za zaštitu od ideje predsjednika svog suda koji njemu i njegovim kolegama želi ograničiti honorare. Reagirao i predsjednik Dobronić. Kad god mu se pruži prilika, premijer rado i detaljno nabraja poteze zbog kojih prosječnom građaninu rastu prihodi. U praksi, međutim, svi ti potezi gube bitku s inflacijom koja je po podacima Državnog zavoda za statistiku u posljednje 3 godine cijene hrane pogurala za čak 37%. Što onda očekivati ove godine? 2024. Super izborna godina, ali hoće li građanima super biti i financijski? Vladajući koji broje posljednje mjesece ovog mandata obećavaju im rast plaća i mirovina. Ili isto ili možda čak i gore. Stegneš remen, ali vidjet ćemo šta će biti. Mislim, badava mi pričamo kad znate i sami da oni gore kroje politiku, sebi uzmu, nama sigurno ne daju. Ovo što govore za umirovljenike, vjerojatno je to, ne vjerojatno, nego to su izbori. Pa naravno da će nešto biti, ali ništa spektakularno. Bajka je gotova, nova godina je prošla. Evo, bit će koji korak u pozitivnom smjeru. I očekujete li da ćete ove godine živjeti bolje nego prošle? U svakom slučaju. Očekujete li možda veću plaću? No, ne, u Hrvatskoj. Ali većih plaća će biti, obećala je vlada. Prvim danom siječnja na snagu je stupio paket poreznih zakona skrojenih upravo s tim ciljem. Najviše bi trebali dobiti oni koji imaju najmanje, tvrdi premijer. Povećanje je osigurano kroz olakšicu na mirovinski doprinos, osobni odbitak i ukidanje prireza. Ono dolazi iz više izvora. Jedan je zapravo izvor taj što su proračuni rastao, zato što su uz iste porezne stope prihodi bili veći, zato što je porezna baza bila veća jer su cijene porasle u prosjeku recimo 20% u protekle 2 godine. Znači 20% su i veći prihodi na isti promet bio. To je jedan izvor povećanja plaća. Drugi izvor je nedostatak radnika, pa poslodavci u borbi da dođu do radnika prisiljeni su plaćati veću plaću. I treći izvor je izborna godina. U ovoj će godini za 20% rasti i minimalna plaća, pa ona sad iznosi oko 677 eura neto. Da bi djelatnicima u javnim i državnim službama bilo bolje, borili su se sindikati. Pa će im u 2024. godini osnovica biti veća za 5%, dobit će božićnicu od 300 eura, a prvi put i uskrsnicu. Nažalost, ta utrka nije završila u korist većeg standarda građana i viših plaća, nižeg. Dakle, ali ono, ako ništa drugo, maksimalno smo nastojali amortizirati upravo
taj trend ludog podizanja cijena koji je naravno s jedne strane bio generiran i krizom, naravno prije sve na energetskom, ali nažalost i puno špekulacija vezanim i uz tečaj i tako dalje. Prosječna stopa inflacije s prošlogodišnjih 8% trebala bi usporiti na 2,4% kako predviđa Europska komisija, odnosno 3,1 prema predviđanjima vlade. Građanima mala utjeha jer usporavanje inflacije znači samo da će cijene i dalje rasti, ali sporije. Rješila sam ono da manje jedem i malo kvalitetnije i tako vidim da uštedim. Znači, suhomesnati i meso su strašno skupi i uopće ih ni ne kupujem. Moramo to učiniti jer sam umirovljenica, ja ne mogu dati, otići sada u Konzum i ostaviti 50 eura. Je? Od kraja 2020. do kraja prošle godine hrana je poskupjela čak 37%, a ona čini i najveći izdatak u kućnim budžetima. Ljudi koji imaju ispod prosječnu plaću, oni troše puno više na hranu i piće, a u toj inflaciji, to je struktura svih cijena, najveći doprinos inflaciji je hrana koja čak i duplo više rasta i raste nego što je rasla ova inflacija. Tako da ljudi iz niže dohodovne skupine troše više na hranu, a hrana puno više poskupila nego što je prosjek povećanja ostalih cijena. Građani tako povišicama koje eventualno izbore nastoje samo ublažiti udar na svoj standard. No oni najteže pogođeni imaju i najmanje izgleda da uskoro ponovno ostvare kupovnu moć kao prije 3 godine. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Nastavljamo dalje analizirati pitanje funkcioniranja Hrvatske države, ali i hrvatskog poreznog sustava koji može ili ne mora pogurati stvari u pravom smjeru. Prema podacima o nepotrošnji električne energije koje je dobio iz HEP-a u velikim gradovima, neuseljenih je stanova između 13 i 15%. Dakle, od 20 stanova, 3 su potpuno prazna. Bi li porez na nekretnine mogao biti alat kojim bi se vlasnike tih stanova natjeralo da ih stave na tržište, da ih počnu iznajmljivati? U konačnici tako bi se možda smanjile i cijene kvadrata ili najma. Bi li taj porez uz ostalo mogao biti u funkciji punjenja lokalnih proračuna? O tome se razgovara jako dugo, to je pokušao premijer Plenković i napraviti prije nekoliko godina, ali onda je u jedinstvenoj situaciji odustao doslovno produžecima nakon što je zakon usvojen u Hrvatskom saboru. U predizbornoj kampanji otvarati pitanje uvođenja poreza na nekretnine potencijalno je pogubno za svaku stranku, no u SDP-u očito procjenjuju da zapravo nemaju što izgubiti. I mora, nužno je ako želimo zaustaviti odseljavanje iz zemlje i omogućiti mladim ljudima pristojan život u ovoj zemlji, nužno je imati stambenu politiku koja će osigurati samo jedan cilj, a to je da na tržištu imamo stanove koji su dostupni ljudima koji zarađuju za život u Hrvatskoj. Tica je ekonomist koji se tim pitanjem bavi desetljećima, no za one koji vode dnevnu politiku u SDP-u, u ovom trenutku najvažnije je da se priča, pa makar i loše, a svakako bolje o temi koja je doista krucijalna i zanima građane, nego o promašenim plakatima o umirovljenicima i štriku oko vrata. Vrijeme je zapravo već i bilo, a pogotovo je sada, da se porez na nekretnine uvede. Naravno, pitanje je vrlo, vrlo kompleksno. No potez je osmišljen i na buđenje tržišta mogu ga i ubiti, upozoravaju iz nekretninskog sektora. Ja se sjećam kad je to bio zadnja ozbiljna priča, još je bio ministar Linić, kad se pričalo o porezu, pa je izašao u novinama jedan članak koliki će biti porez na, ne znam, stan u Zagrebu od 50 kvadrata, mjesec dana nam telefon nije zazvonio. Tako da stvarno, kad se priča o porezima, treba biti vrlo oprezan. U HDZ-u oprezno procjenjuju. Neosmišljenom pričom o porezu na nekretnine, za koji bi preduvjete i onako morali pripremati više godina, mogu više izgubiti nego dobiti. Ili nešto stvarno na horizontu, ili je i dalje fata morgana. Mi o tome nismo razgovarali na vladi, ja to odbijam kao stav vlade. No Bačić ipak ističe, njegova nacionalna strategija stambene politike do proljeća treba donijeti mjere i iz porezne politike. Hoće li dakle možda ipak izvući batinu za one koji gomilaju stanove koji im samo stoje prazni? Ne možemo samo govoriti o batini, možda postoji i mrkva. Nema nikakve dvojbe da ministar financija o porezu na nekretnine misli isto što i njegov prethodnik. Zdravku Mariću zakon je povučen nakon što je već bio izglasan. Primorac ističe već sad zakon kaže da se porez na kuće za odmor obračunava na kuće u kojima se ne živi ili nisu u dugoročnom najmu. To zapravo znači da mi de facto sada već imamo jedan porez
koji bi trebao obuhvatiti veći dio tih nekretnina. Doista smatram da je porez na nekretnine, dakle onaj tekući porez koji se obračunava na vrijednost nekretnina, najbolji izvor financiranja jedinica lokalne samouprave, u to uopće nema dileme. No tu dolazimo do stvarne dileme. Je li porez na nekretnine sredstvo punjenja proračuna ili alat stambene politike? Kad bi mogao iskoristiti sve potencijale od poreza na nekretnine, možda bi Zagreb danas nakon ukidanja prireza bio mogao ipak nešto smanjiti porez za dohodak i možda ne bi morao ostati najviši u državi. Nipošto ne bi trebao, ne bi smio i neće opteretiti onu jedinu, prvu nekretninu u koja svakoj obitelji služi za stanovanje. Taj porez naravno ne bi trebao u bitnom opteretiti ni onu drugu nekretninu. Međutim, taj porez treba onda biti progresivan i on treba mnogo snažnije oporezivati treću, četvrtu i svaku daljnju nekretninu. No jasno je, dokle god nijedna stranka nema šanse samostalno osvojiti i saborsku većinu, tanke su šanse da se taj porez stvarno i uvede. Ne mislim da će ga HDZ uvesti, ne mislim da HDZ ima hrabrosti i odlučnosti za takav iskorak. HNS-u je uspjelo blokirati ga u vrijeme SDP-ovih i HDZ-ovih vlada. Mi smo predložili dakle, u SDP-u da se ide na izgradnju dakle, socijalnih stanova. To je bilo prvo rješenje, ali ne bježimo ni od poreza na nekretnine. U svakom od scenarija porez na nekretnine ne bi trebao imati nikakvog utjecaja na ljude koji žive u njima, kao niti na one koji plaćaju porez na ekonomske djelatnosti. Bit, smatra Tica, ne bi trebala biti da se puni proračun, već da se stanovi koriste za ono zašto su i namijenjeni, za stanovanje. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. A burne reakcije izazvao je još jedan zakon, točnije prijedlog izmjena zakona o sudovima, odnosno onaj dio koji predviđa da bi se sucima mogla ograničiti mogućnost honorarnih predavanja i suđenja u arbitražama. Sudac Vrhovnog suda Damir Kos čak je prozvao i predsjednika svog suda Radovana Dobronića da nije pružio priliku sucima da rasprave te ideje. Kos tvrdi da su prijedlozi gurani autokratski i da u zakonu već postoje osigurači za zaštitu stranaka od eventualne pristranosti suca koji u slobodno vrijeme rade za neke druge poslodavce. Prva se tiče van sudskih aktivnosti koje bi mogle biti lukrativne, a druga se tiče o ograničavanju, pazite, ne zabrani, nego ograničavanju prava sudaca da se intelektualno izraze kroz pisanje stručnih članaka, elaboraciju, predavanja i sve ostalo. Članak 12 je nešto što ja nisam problematizirao posebno, to je ono pravo gdje je isključeno pravo sudaca za obavljanje određenih poslova, arbitraže, izlazak na tržišta, ali opet na jedan dosta interesantan, selektivan način, gdje su kolege iz civilnog odjela dosta isproblematizirali taj dio. Svi procesni zakoni koji se primjenjuju u Hrvatskoj imaju jasno izraženu mogućnost traženja izuzeća suca ako smatra stranka da je, ako stranka smatra da bi se mogao steći dojam pristranosti, ne da je pristran, nego dojam pristranosti, ima se pravo tražiti njegovo izuzeće i u praksi je takovih slučajeva bilo. Vi imate medijski eksponiran slučaj jednog nogometnog magnata koji je primarno bio procesuiran u Zagrebu, pa zbog činjenice da su pojedini suci iz Zagrebačkog županijskog suda bili involvirani u pojedine van sudske aktivnosti u Nogometnom savezu, taj predmet je premješten u Osijek. Sa Vrhovnog suda stiglo je i priopćenje predsjednika suda, suca Dobronića. Predsjednik Vrhovnog suda je zajedno sa predsjednikom Državnog sudbenog vijeća, sucem Darkom Milkovićem, ministarstvu dostavio njihove prijedloge kao čelnika Vrhovnog suda i Državnog sudbenog vijeća. Predsjednik izjavljuje da su netočne tvrdnje koje se pojavljuju u medijima da će prema nacrtu zakona sudovima biti zabranjene sve izvansudske aktivnosti sudaca, već da se radi o prijedlogu koji navedene aktivnosti nastoji propisati u skladu s najboljom praksom zemalja Europske unije. Također predsjednik ističe da je njegova inicijativa o propisivanju navedenih aktivnosti započela prije 2 godine na okruglom stolu o kojem je javnost bila obaviještena, te da je očekivao da će suci sami u okviru svoje strukovne udruge ili samostalno iznjedriti prijedlog rješenja.
USKOK je objavio da je HDZ-ov župan Zadarske županije Božidar Longin optužen zbog trgovanja utjecajem. Optužnicom se Longin tereti da je 9. rujna prošle godine na otoku Istu iskoristio činjenicu da je župan, a time i predstavnik Zadarske županije kao osnivača županijske lučke uprave, a sve sa ciljem da osigura besplatno korištenje veza za jahtu kojom je upravljao. Lučki redar okrivljeniku je na ime pristojbe pokušao izdati račun od otprilike 50 eura, na što ga je Longin upitao zašto ti meni naplaćuješ. Lučki redar odgovorio mu je da ne naplaćuje samo njemu, nego svima koji koriste vez, te za svoj rad odgovara ravnatelju županijske lučke uprave, na što je Longin naglasio da je on šef ravnatelju i naredio redaru da račun stornira. Zbog autoriteta koji okrivljenik ima kao župan Zadarske županije, lučki redar je račun stornirao, a USKOK sada krenuo u akciju. Ustavni sud odbacio je pak zahtjev GONG-a koji je tražio ocjenu ustavnosti uredbe prema kojoj je Markov trg zatvoren za javnost još od napada na zgradu vlade u listopadu 2020. Ustavni sud proglasio nenadležnim za odlučivanje u ovom slučaju jer smatra da nije nadležan ocjenjivati njegovu primjenu. GONG je u zahtjevu Ustavnom sudu naveo da je osporavanom uredbom trg Svetog Marka na neodređeno vrijeme apsolutno zatvoren za javnost, te dodao da tako to postaje je jedina trajno štićena površina javne namjene, ali ograđena samo metalnim ogradama visine 1 metra i policijskim punktovima sporadično postavljenima u blizini. Time isticala je udruga građanima otežano pravo na slobodu kretanja i organizaciju okupljanja koje je uobičajeno upravo na Markovom trgu zbog blizine vlade i sabora. GONG je početkom prosinca objavio i priopćenje u kojem je ustvrdio da na Markovom trgu ograda predstavlja izraz samovolje premijera Plenkovića, a prozvali su i predsjednika Milanovića da podržava barikade pred državnim institucijama i klizanje Hrvatske u policijsku državu. Ustavni sud odluku je donio većinom glasova uz protivljenje sudaca Arlovića, Ingrid Antičević-Marinović, Abramović, Lovrke Kušan i Gorana Selanca. Policija je pak izvijestila da je u Zagrebu uhitila 64-godišnjeg hrvatskog državljanina kojeg se sumnjiči da je zajedno s dvojicom indijskih državljana sudjelovao u krijumčarenju ljudi. Kako se neslužbeno doznaje, riječ je o hrvatskom diplomatu. U policijskom priopćenju stoji da je utvrđeno kako je 2023. prvo okrivljeni zajedno sa dva indijska državljanina opremio kuću za smještaj nekoliko državljana Pakistana i Bangladeša, te omogućio odvijanje te operacije. Smatraju da je u pozadini koristoljublje i zbog toga su ga priveli. Otkriveni migranti pak zatražili su nakon policije azil u Hrvatskoj. A mi ćemo sada na vijesti iz svijeta. Za početak pogled na situaciju u Ukrajini koja je danas bila izložena jednom od svakako najvećih raketnih napada iz Harkiva. Idemo pogledati za početak situaciju u Harkivu. Tamo javljaju da je dakle više osoba poginulo na više lokacija nakon brojnih udara koje su izvele ruske snage, uglavnom raketnim udarima. Situacija je bila dramatična u Harkivu, ali je bila jednako dramatična i u Kijevu, gdje su također javili i građani i mediji o više dramatičnih situacija na više lokacija u gradu. O tome kako je izgledao današnji dan u Kijevu, Harkivu, ali i drugim gradovima, danas je uživo za N1 govorila i zastupnica u Ukrajinskom parlamentu u Vrhovnoj Radi, Kira Rodik, koja se javila u naš program iz svog uništenog stana. Evo kako je to izgledalo. Let me just show you. Let me show you like how it looks like. I don't know if you can see this, but this is like the total. The windows are shattered. The tree is on. Everything is. So we are cleaning out right now with my friends and family, but this is a complete terror. There are no military objects anywhere nearby. There is nothing that would provoke this.
The issue that we are seeing is that Russia is just a terrorist. It is just terrifying. So my call to all the international community is to help us with the air defense systems so we can defend peaceful citizens against the missiles, the huge piece of metal that is coming your way. And it is absolutely terrifying. It is much easier to survive attacks like this if we know that there is a target that we are going to, that no matter then this old terror, that we have a bright future in front of us. And this is why, as a Ukrainian politician, I say that this is second most important thing that we need to do. The first one is to win the war, and the second is become EU members. We have seen how countries are transformed becoming EU members, and how much the preparation will be also helpful for Ukrainian people, because we will have good institutions and we will change our legislation for that. So this is what we need to be working on, and this is what I and my fellow members of parliament are working on to bring Ukraine to EU. Situaciju na ukrajinskim frontovima za Dnevnik N1 večeras komentira vojni analitičar Goran Ređepović, inače suradnik portala Telegram. Gospodine Ređepović, dobar vam dan, odnosno dobar vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer, Slovenske Dubice. Za početak, koliko vama u ovom trenutku izgleda opasno situacija na ukrajinskim frontovima iz perspektive Ukrajine koja nastoji i vratiti okupirane teritorije? Tu se trebaju gledati dva aspekta. Gledati što se događa na frontu i što se događa o drugi aspekt je ova ruska strategijska ofanziva iz zraka koja ide. Ajmo prvo oko fronta. Dakle, situacija na frontu je prije svega determinirana općom inicijativom koju su Rusi preuzeli na frontu sa izraženim težištem kod Avdivke i Bahmuta. To su dva težišta. To je jedna stvar sa ruske strane, a sa ukrajinske strane problem je koji sad dolazi na vidjelo je loša uređena odbrana. Dakle, Ukrajinci nisu fortificirali svoje položaje, odnosno utvrdili su prednje linije tako da pri ruskim napadima i relativno velikih gubitaka, a kad se trebaju Ukrajinci na nekim mjestima povući na rezervne položaje, to u tih položaja nema ili su jako slabo opremljeni. Dakle, to je trenutno najveća slabost Ukrajinaca na frontu što se događa. Što se tiče ruske strane, oni su uspjeli postići brojčanu nadmoć time što uopće nisu rotirali snage, što su samo dovodili nove i nove snage putem mobilizacije, putem novih ugovora koje su sklapali sa profesionalnim vojnicima i na taj način postigli su brojčanu premoć. Da kažemo, dobra strana u ovoj situaciji koja je kritična, ne kritična, koja je teška za Ukrajince, je vremenski uvjeti koji ne dozvoljavaju masovniju primjenu oklop mehaniziranih snaga, pa su ruski juriši uglavnom determinirani pješadijom koja pokušava da ostvaruje, da ostvari i ostvaruje neke dobitke. Ti dobici nisu veliki, oni su relativno mali i plaćaju se jako velikim žrtvama. Evo, uzmimo primjer Avdivke. Računa se da je od 10. listopada, kada je počela ofanziva na Avdivku, do sada da su Rusi izgubili preko 400 raznih borbenih vozila i da su platili 10 četvornih kilometara osvojenog terena sa 13.000 ljudi. To je strahovit gubitak. To je jedna strana, a druga strana kod Bahmuta, tu je baš ono izraženo, zašto kod Avdivke slabo napreduje? Zato što su tamo Ukrajinci relativno dobro utvrđeni još od 2014. imaju utvrđene položaje, pripremljene rezervne linije i tako oni uspijevaju odabrati. Druga strana je Bahmut. Ukrajinci su izvršili oslobađanje jednog dijela teritorija zapadno i jugozapadno od Bahmuta, međutim to je loše utvrđeno. I onda je to je loše utvrđeno i zbog toga Rusi sa relativno manjim snagama uspijevaju ostvariti neke teritorijalne dobitke. Situacija gdje su, da kažem, Ukrajinci imaju
a da kažem, neku inicijativu, to je u Hersonskoj regiji, oblasti, dakle sa lijeve strane reke Dnjepar, gdje su oni imaju tri uporišta koja su uspjeli uspostaviti sa na lijevoj obali Dnjepra. Međutim, postavlja se pitanje čemu sve to kada nisu u mogućnosti da razviju dalje ofanzivne napade. Točnu situaciju kakva je na lijevoj obali Dnjepra ne znamo, međutim znamo iz neke izvještaje da ukrajinska mornarička pješadija jako teško održava te položaje upravo zbog rijeka, kanala i zbog komplicirane logistike. Evo ja ću pokušati samo i gledateljima to dočarati. Dakle, kako izgleda ta lijeva obala Dnjepra na kojoj se pretpostavlja, odnosno postoje, samo se ne znaju razmjeri položaja ukrajinske vojske. Dakle, Rusi su uvučeni recimo na liniju oko grada Oleškog. Međutim, ovo ispred je močvara, možemo li to tako nazvati? Pitanje je koliko odatle možete formirati neki napad u dubinu? Ne, za sada sa takvog terena nije moguće organizirati veliki mostroba gdje bi izvršili prikupljanje okolo mehaniziranih snaga i topništva da bi napredovali prema dubini. Pogotovo što se iza toga nalazi Oleški pješčara ili pustinja, jedan veliki dio koji je vrlo slabo prometno povezan, dakle to je nekoliko stotina četvornih kilometara pješčare. Prema tome, što Ukrajinci, što je zamisao zapovjedništva u Kijevu, s tim ne znam. Doduše, Rusi imaju tamo velike gubitke. Dakle, za sada da kažemo, Ukrajinci uspijevaju vezati neke ruske snage za taj dio, uspijevaju uništiti nešto ruskog topništva i mehaniziranih snaga, ali se ti položaji plaćaju se visokom cijenom najkvalitetnijih ukrajinskih trupa, to jest njihovih marinaca. Još jedna stvar vezana za ovu nadmoć koju ste rekli da Rusi ostvaruju nerotiranjem snaga. Čini mi se da to također ima rok trajanja. Apsolutno. Rok trajanja su, dakle, cijeli ruski approach sada prilaz svemu tome je stvaranje slike da oni pobjeđuju, a rok trajanja su predsjednički izbori. Dakle, do predsjedničkih izbora ruska vojska mora biti pobjednička, mora ostvarivati dobitke, makar i minimalne, mora pokazivati svoju moć. To je sigurno što se želi postići. Jer smo imali baš prije jedan mjesec dana prve proteste supruga mobiliziranih vojnika koji su mobilizirani još u listopadu 22. godine i još nisu došli kući, nisu došli na odsustvo, nisu došli na nije rotacija vršena s njima. Oni su samo, dakle, gomilali trupe, vršili zamjenu, poginuli, ali sve te trupe su iscrpljujuće. Međutim, jedno je karakteristično, Rusi su povukli veliki dio elitnih trupa padobranaca na oporavak, a uglavnom u juriše tjeraju, to su njihove motorizirane postrojbe sastavljene od mobiliziranih ljudi, od ovih robijaša što su prikupili i tako dalje, stavili su malo u drugu borbenu liniju ove svoje elitne padobranske zračno-desantne snage. Još jednu stvar ću vas zamoliti da prokomentiramo na kraju, a to je to pitanje zračnih napada. Što Ukrajina nastoji postići slanjem dronova prema Belgorodu, čak i prema Moskvi? Što Rusija može napraviti ovim bombardiranjima Harkiva i Kijeva, u kojem, kao što smo malo prije čuli u izjavi zastupnice Rudik, zapravo gađaju, po njenim tvrdnjama, samo civilne dijelove grada? Pa dobro, šta Rusi gađaju, to ne znamo. Rakete padaju po civilnim dijelovima grada, to je terorističko djelovanje, sigurno. Međutim, Rusi su već imali tu ofanzivu prošle godine, dakle 22. na 23. i nisu postigli neke rezultate. Sad su promijenili taktiku, ali sa istim ciljevima. Dakle, sa ciljevima da prisile Ukrajince na predaju, što neće ići, što do sada nije išlo. Mislim, morate imati, iako su ti napadi izgledaju masovni, snažni, ljudi ginu, ali to je relativno mala količina naoružanja. Napravite usporedbu, recimo, u Pustinjskoj Oluji, za 43 dana
saveznici su napravili 29.000 borbenih letova i isporučili 89.000 tona ubojnog materijala, uglavnom preciznog naoružanja, da bi slomili iračku vojsku. Ovi što svaka 3 do 4 dana pošalju 100 raketa, od kojih 20 pogodi ciljeve, a ostatak su, kako da kažem, raspadnuti komadi oružja koji padaju po civilnim dijelovima urbanih sredina u Ukrajini, oni neće promijeniti situaciju na frontu. Dapače, oni će potaknuti zapadne zemlje da jače podržavaju Ukrajinu. Prema neslužbenim informacijama, vodio se razgovor na relaciji Sjedinjenih Američke Države, NATO i Ukrajina, i prema neslužbenim informacijama stav NATO-a da Ukrajinci imaju pravo koristiti svo raspoloživo naoružanje i na teritoriju Ruske Federacije. Dakle, da vas posjetim, do sada su Ukrajinci imali neku vrstu nezvanične zabrane da koriste suvremene rakete koje je dobio sa zapada na teritoriju Ruske Federacije. Izgleda da se to mijenja baš ovom novom eskalacijom koju nametnuo Putin. Ne može se pasivnim djelovanjem, dakle obranom, dobiti u ratu. Dakle, to se ne može dobiti u ratu. Jedino što stvarno može Rusima naštetiti ovdje, to su ofanzivna djelovanja. Za sada Ukrajinci imaju odgovor koji je relativno simboličan bespilotnim letjelicama, jer to su male bojeve glave, to je od 10, 15, 25 kg najviše, za razliku ne recimo od Kinjala ili H-22 koji ima bojevu glavu od 1 tone. Dakle, za sada je taj odgovor simboličan. Međutim, ako Ukrajinci stvarno dobiju dozvolu i sredstva sa zapada da djeluju ozbiljnim krstarećim projektilima i raketama po teritoriju Ruske Federacije, to bi mogao izazvati negativan učinak na Rusku Federaciju. Dakle, neće to nije slušati Rusiju sigurno, a će izazvati negativan učinak. Bez obzira pogotovo na sve... Pogotovo ponovno u sjeni, čini mi se, predstojećih izbora. Gospodine Ređepoviću, hvala vam puno na ovoj današnjoj analizi u Dnevniku, a sada vas pozivam, gledatelji, da pogledamo i što je predsjednik Zelenski danas imao potrebu poručiti upravo svojim zapadnim saveznicima. Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Дякую всім світі, хто допомагає. Патріоти, Айріси, Насамси, кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні! Putnički zrakoplov kompanije Japan Airlines zapalio se nakon slijetanja na pisti međunarodnog tokijskog aerodroma Haneda. Svi putnici i članovi posade uspješno su tada evakuirani. Nažalost, poginulo je međutim 5 članova posade zrakoplova obalne straže koji se zapalio nakon sudara sa putničkim avionom u kojem je bilo 379 putnika. Na kratkoj snimci koju je pokazala japanska javna televizija vidi se avion koji vozi po pisti, potom se čuje eksplozija, vidi se dim iz zrakoplova koji se nakon toga zaustavlja. JAL no 367 me to 乗員 12 me 合わせて 379 me については無事脱出をしたと JAL から航空局の方に連絡が入っております。海上保安庁の飛行機につきましては、機長が1名、脱出をいたしましたけれども、5名につきましては死亡が確認されたと、このように報告を受けているところでございます。Ovo je već druga tragedija u Japanu u godini koja je tek počela. Snažni potres koji je jučer pogodio središnji dio zemlje usmrtio je najmanje 48 ljudi. Potres je bio toliko snažan da stručnjaci smatraju kako se otok pomakao prema zapadu za više od 1 metra. Policija i lokalne vlasti obavijestile su da su i prve žrtve izvučene iz srušenih zgrada. Snažan potres uništio je dakle dobar dio infrastrukture, prekinuo je opskrbu električnom energijom u 10
desecima tisuća domova natjerao brojne stanovnike da se sklone na povišene dijelove u strahu od tsunamija. Akcije spašavanja odvijaju se pak otežano jer su oštećene i brojne prometnice kao i neke od ključnih zračnih luka, a vlasti kažu da je u ovom trenutku teško procijeniti puni opseg štete. U prekidu su i brojne redovne željezničke trajektne i zrakoplovne linije. Potres preliminarne magnitude 7,6 izazvao je i valove visoke više od metra duž cijele japanske zapadne obale, ali i obala susjedne Južne Koreje. Japan sada smanjuje upozorenje na tsunami nakon niza potresa, ali i dalje poziva ljude da se drže dalje od obale. これ以上津波が大きくならないと判断いたしまして、先ほど10時にすべて過去の事例では大地震発生後に同程度の地震が発生した割合は1、2割あることから、 本日9時23分より第1回非常災害対策本部会議を開催をいたしました。会議の中で総理から改めて人命第一の方針のもと、被害状況把握と救命救助等の災害応急対策に総力を挙げるよう指示があったところであります。現時点で救助を求めている件数は約120件あるというふうに承知をして報告を受けております。S druge strane obale u Južnoj Koreji, samo 3 mjeseca prije parlamentarnih izbora, napadnut je šef južnokorejske oporbe Lee Jae-mung. Napadnut je tijekom posjete južnom lučkom gradu Busan. Lee je u vrat ubo nepoznati muškarac dok je obilazio mjesto gradnje budućeg aerodroma. Napadač u 50. godinama pristupio je Lee-u i zatražio autogram, a zatim ga napao. Ubrzo je sladan i uhićen, a oporbeni lider prebačen je u bolnicu. Odluka Izraela da povuče dio vojnika iz Gaze signalizira početak prelaska na operacije nižeg intenziteta u sjevernom dijelu palestinske enklave, iako se i dalje odvijaju ozbiljne borbe, procjenjuju američki dužnosnici. Izrael je naime jučer povukao tenkove iz nekih četvrti na sjeveru Gaze, javili su to stanovnici, a informacija se poklapa i sa najavljenim planovima o promjeni taktike i smanjenju broja vojnika na terenu. Nažalost, u drugim dijelovima Gaze civili i dalje ginu kao žrtve brutalnih bombardiranja. A usprkos ratnim operacijama, izraelski premijer Benjamin Netanyahu nije uspio pomesti pod tepih pitanje pokušaja razvlaštenja izraelskog pravosuđa. Vrhovni sud srušio je naime sporni zakon kojim je Netanyahu, dok mu se sudi zbog korupcije, ukinuo dio ovlasti Visokog suda. Izraelci su mjesecima zbog toga prosvjedovali, a analitičari su često i radikalne odluke vezane za napade na Gazu dovodili u vezu sa Netanyahovom željom da skrene pozornost javnosti sa ove kontroverzne teme. U odluci Vrhovnog suda stoji da je sporni zakon lišio sud mogućnosti da poduzme mjere protiv eventualnih neprikladnih odluka vlade, premijera ili pojedinih ministara. 8 od 15 sudaca presudilo je u korist poništenja zakona. Vrhovni sud u sažetku svoje odluke poručio je da većina sudaca smatra da je zakon potrebno poništiti jer bi on u protivnom naštetio izraelskoj demokraciji. Još jedna priča iz susjedstva, preciznije iz Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Nova godina tamo nije počela najbolje, pogotovo za bolesnike i sve oni koji trebaju pomoć zdravstvenog sustava, nakon što je on pao kao žrtva hakerskog napada. Pacijenti su nervozni, sustav radi sporije nego inače. Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske novu godinu prvi su čestitali hakeri. Zahvaljujući njima, IZIS nije u funkciji. U pogon je vraćen stari sistem, olovke i papira. Zbog svega, ispred ambulanti gužva. Dok fond moli za strpljenje, pacijenti su nervozni. Prijem je otežan, čeka se u redu i po sat vremena, no ne dešava se prvi put. Svaki sedmice neki problem, znači ima
non stop im blokira sistem, ne izlazi kodovi, odiš u apoteku, oni te iz apoteke vraćaju. Ništa, uvezano je, a ništa nije uvezano. Smatram da jednostavno osoblje ne zna pravilno da funkcioniše sa tim sistemom ili nema dovoljno edukaciju ili ovi što su inženjeri radili, program nisu ga dovoljno dobro uradili. Tako se drži olovke i papira, da to im neće padati vjerovatno. U prevodu nalazi se izdaju ručno, recepte za lijekove nemoguće je poslati elektronskim putem apotekama. Rad je otežan, no iz fonda uvjeravaju da niko neće ostati bez adekvatne zdravstvene usluge. Građanima Republike Srpske nije i neće biti uskraćena zdravstvena zaštita uprkos visoko sofisticiranom hakerskom napadu na integrisani zdravstveni informacioni sistem koji trenutno zbog toga nije u funkciji. Na nogama je i Dom zdravlja Banja Luka, a o svemu je obavještena i policija. Cilj napada je, kako su rekli, materijalna korist. Policijski službenici jedinice za visokotehnološki kriminalitet poduzimaju dalje mjere i radnje u okviru ove istrage, te će se u vezi sa istim obratiti i Europolu za razmjenu operativnih informacija i iskustava. Sistem je slab i ranjiv, tvrdi bivši ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić, s obzirom na, kako kaže, pozamašno utrošena sredstva za njegovu instalaciju, jaka antivirusna zaštita morala je da postoji. Trebalo bi provjeriti da li je moglo i da li je došlo do krađe podataka građana. U tom softveru pohranjeni su značajni podaci koji mogu sutra biti korišteni u vrlo loše svrhe, poput recimo krađe identiteta osoba, a radi se o 800.000 građana Republike Srpske. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske uvjeravaju da su svi medicinski i lični podaci građana sačuvani i bezbjedni, no postavlja se pitanje da li od skupo plaćenog sistema ima velike koristi, s obzirom da je IZIS od nastanka hronično bolestan. Nije prvi put da integrisani zdravstveni informacioni sistem zadaje glavobolje i pacijentima i doktorima. Sistem koji je plaćen 26 miliona maraka padao je više puta u ovom trenutku kada od nove godine elektronske zdravstvene knjižice trebaju da koriste svi. Rad IZIS-a onemogućili su hakeri. Onemogućen je bio rad i angio sala za kardiološke bolesti na UKC-u Republike Srpske u vrijeme dočeka nove godine. Nadležni na UKC-u priznali su problem tek nakon niza medijskih upita i objava. Osim Banja Luke, angio sale postoje u još tri grada u Republici Srpskoj, a koje funkcionišu kako treba, jedino u Bijeljini. Krnjav doček praznika u zdravstvu Republike Srpske. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. Vraćamo se u Hrvatsku. Statistika pokazuje da usprkos rastu troškova, građani pred blagdane na hrani štede vrlo malo. Koliko poznaju sebe, a koliko hrane propadne, pokušali su saznati naši kolege sa dubrovačke Libertas TV. Poražavajuća je činjenica kako u Hrvatskoj godišnje nastane 400.000 tona otpada. Bacanje hrane i stvaranje nepotrebnog otpada česta je praksa, a posebno za vrijeme blagdana zbog pretjerane količine hrane koja ostane nakon proslava. Kako bi se to spriječilo, stručnjaci savjetuju, između ostalog, planiranje kupnje, provjeravanje datuma isteka roka, posluživanje manje količine hrane. Ja sam dovoljno odrasla domaćica da znam kolika je mjera. Ako ostane, onda iskombiniram, nadodam nešto i riješimo to. Je li inače imate običaj nešto više puta možda neku namirnicu iskoristiti ili baciti? Pa ne baš, znam mjeru, eto. A vjerovatno je to iskustvo. Znam mjeru i štete baca, ima oko nas puno ljudi koji su u potrebi. Ima nas puno, pa to sve od... Puno nas ima doma, pa prođu. Uglavnom sve, ako ostane, uglavnom se boci. Iskorišteno je sve do kraja. Ima nas obitelji, dosta prijatelja, susjeda. Inače se ne baca ništa. Republika Hrvatska zauzima visoko mjesto na listi zemalja Europske unije koje bacaju najveće količine hrane, odnosno otpada. Smatra se kako je razlog tome neinformiranost građana o tome kako spriječiti nagomilavanje viška hrane. Jedan od načina je i zamrzavanje ili pretvaranje hrane u gnojivo. Građani su i dalje u čudu zbog podatka o količini bačene hrane. A to je današnja generacija. Odgoj, to je došlo sa globalizacijom kao i sve drugo, tako i hrana. To bacaju oni koji nisu u životu bili gladni. A ne znam, mi smo specifični. Ne? U nas je vaza kako ćemo, lako ćemo. Evo, za ništa se ne borimo, nego eto.
ne okrećemo se ni oko sebe da vidimo da ima potrebitih i tekako. I to bi nekome dobro došlo. Ja sam svoje vremeno radila u hotelu i sve ono što je ostajalo to je išlo u smeće, a nekome bi tekako dobro došlo. Niz godina Evropska unija i Republika Hrvatska donose niz protokola kako smanjiti količine bačene hrane, no svake godine svjedočimo sve većem broju otpada, pogotovo nakon blagdana ili ljetne sezone. A još jedna nezaobilazna tema početkom svakog siječnja jest vraćanje u formu nakon praznika, pa smo im i pokušali potražiti pokoji koristan savjet. Znači, leja prema dolje ćeš mići malo sporije, gore eksplozivnije i izdah, tako je, ajmo opet, znači koncentracija na snažan trbuh, leđa čvrsto. Bravo. Ni puna dva dana od nove godine Lea Čevra, državna prvakinja u boksu, već je u punom pogonu pod nadzorom svog trenera Kristijana Blaževića. Sad konkretno zagrijava, ova vježba se može raditi u puno većoj nekakvoj intenzitetnoj razini. Ova sada koristi jednu određenu količinu energije u jedinici vremena. Kada bi ona ovu vježbu izvodila puno brže, onda bi ta vježba bila i konkretnija i trošila bi puno više energije. I ona se opustila tijekom blagdana, no kaže bez vježbanja ništa. Nema to opuštanja i ako je opuštanje, uvijek je aktivan odmor. Znači ili šuma ili šetnja ili bilo kaj, nema tu dalje, čareš po cijele dan. Ima li u tvojoj prehrani francuske salate ili... Ima, ima. Ja isto kroz cijelu godinu, mislim, ne jedem i počastim se i sa, kak bi rekao, junk food i sve to. Jedino kad skidam kile, to su ono kad je tijekom mečeva i kad je neko veliko natjecanje, onda... Jako bitno. Da. Bilo je za blagdane kao i uvijek mnoštvo izazova od sarme, kobasica, purice s mlincima, francuske salate. Nutricionisti upozoravaju, najgore je napraviti nagli rez. Zabrane će uvijek uzrokovati naknadni bumerang i onda ćemo u zabranama pretjerano uživati. Dakle, trebamo biti svjesni šta radimo, šta biramo. Takozvana manje kvalitetna hrana možemo je zvati zabavnom hranom, ne bi ju zabranio, nego bi ju zvao zabavnom, ali ako se prečesto zabavljamo s pitanjem hrane, imat ćemo velikih zdravstvenih problema. Znači, u tom slučaju trebamo što prije uzeti konce svoje prehrane, dakle svoju ruku, uzimati i konsumirati uglavnom minimalno procesirane namirnice, dakle meso, riba, jaja, voće i povrće, izbjegavati neke radikalne dijete, radikalne detokse koji su jako popularni iz razloga što su oni jednostavno neuspješni i to svi više manje dobro znamo. Uz one stare, ne kupovati gladan, tjedno ići u nabavku i naravno tjelovježba. Razlika je velika između tjelesne aktivnosti i tjelesne vježbe ili ti treninga. Tjelesna aktivnost je nešto što nama na dnevnoj bazi uvijek treba i uvijek nam je trebalo. Ljudi su se prije i onako puno više kretali. Danas mi jednostavno smo prisiljeni svaki svoj korak brojati. Na dnevnoj bazi moramo raditi kako bi zadovoljili svoje primarne potrebe za kretanje. U principu svaki sport je najidealniji ukoliko ćemo sebi postaviti realne ciljeve. Recimo vježbam tokom cijele godine. Što vjerujem bi vidio na meni, tako da ono. Pazit na prehranu sve. Jeli smo svega starmi, bilo je mesa, svega je bilo. Nisam pobožnik toga, naravno treba nastaviti normalno konzumirati jela i ne prejedati se. Sarma, kolači, sve je bilo puno francuske, normalno, tako da dobro smo se proveli. Inače vježbam tako da mi nije problem, jedan čekam da nas vrati kući u teretan. Pa trebalo bi se vježbati uvijek, sad mi je došao tramvaj, moram žuriti. Ali te novogodišnje odluke su bez veze, to svi dovode jer je došao novi kalendar bez veze. Znači ili živiš zdravo ili ne? Da, hvala. Sretno Bog. No zdravo nije samo trčanje na tramvaj, već... Tri po tjedno je sasvim dovoljno i jedino će tu biti rezultata. Doma, biti ljen i ležat, jest, nema toga ništa. Ema Bašić, N1 Zagreb. Vrijeme bi u nastavku tjedna trebalo biti promjenjivo i relativno toplo. Zimske temperature dolaze tek u onom tjednu iza. Više u prognozi naše kolege Kristijana Božarova. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Dan je u Hrvatskoj prošao mirno uz ponovno jačanje južine, koju neki u nizinama i nisu previše osjetili zbog dugotrajnije magle i niske naoblake. Jedna fronta odmakla je dalje prema istoku, no već sljedeće polako nailaze sa sjeverozapada europskog kontinenta, a zbog njih nad nama jača južno strujanje. U takvim okolnostima
Sutra očekujemo kombinaciju oblaka i kraćih sunčanih razdoblja. Mjestimice može pasti i malo slabe kiše, no vidimo to će biti rijetka pojava, uglavnom rezervirana za istočni dio Hrvatske te područja uz Jadran. No radi se o malim količinama, o sporadičnoj kiši, a kažem tijekom dana trebalo bi u većini mjesta biti i kraćih sunčanih razdoblja. Mogli bismo reći pravo proljetno vrijeme usred zime. To će potvrditi i temperatura zraka, koja će već od jutra biti relativno visoka u cijeloj Hrvatskoj, na kontinentu, uglavnom između 4 i 9 stupnjeva, u mjestima s jačim jugozapadnjakom i viša, dok se duž obale očekuju brojke i do 11 ili 12 uz postupno jačanje južnog i jugozapadnog vjetra. Vjetrovito će biti i tijekom dana, u unutrašnjosti uz umjeren, mjestimice i jak jugozapadnjak, a jugo, umjereno i jako, te jugozapadni vjetar na sjevernom dijelu puhat će i duž jadranske obale. Pri tome će evo dnevne temperature uz ta sunčana razdoblja poprimiti visoke brojke za doba godine. U cijeloj zemlji bit će to negdje između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva. Sljedećih dana u unutrašnjosti ostaje promjenjivo i toplo, samo ponegdje uz koju kap kiše tijekom četvrtka i petka, a zatim će kiša biti značajno češća pojava prema kraju tjedna uz utjecaj ciklone, puno više oborina, postupan pad temperature, a sa nedjelje na ponedjeljak uz pad temperature mogući je i snijeg najprije u Gorju, no možda početkom sljedećeg tjedna i u nizinama. Na Jadranu također, do petka promjenjivo, uz sunčana razdoblja, južne vjetrove i iznad prosječnu toplinu. Zatim će uz jako i olujno jugo za vikend kiša biti sve češća, a i ovdje bi se početkom sljedećeg tjedna uz buru zrak trebao postupno rashladiti. Za kraj ponovimo, sljedećih nekoliko dana još uvijek promjenjivo i relativno toplo, mjestimice uz malo kiše, koja će značajno češća i obilnija biti potkraj tjedna, a zatim nam sljedeći tjedan stižu i zimske temperature. Ugodan nastavak večeri. I meni je ostalo samo da vas pozdravim na kraju još jednog dnevnika i podsjetim na sve ono što možete pronaći na našem portalu, uključujući i novu priču moje kolegice Ane Rajić o zemljištima na području Gračana koje je Milan Bandić želio uzeti građanima kako bi gradio žičaru. U postupci i dalje traju, iako je žičara gotova, pokušali smo saznati što grad planira sa tim parcelama. Predlažem vam naravno da instalirate i aplikaciju za pametne telefone, tako će vijesti naći najbrži put do vas. Lijep pozdrav u ime cijele ekipe Dnevnika i ugodan ostatak večeri.